znamo svinjogolji. Međutim, treba to reći da ta svinjokolja je i prije same pojave afričke svinjske kuge bila određena, definirana sukladno važećim pravilnicima i zakonskim ograničenjima. Prema tome, teško je sada meni reći što će biti za 15-20 dana. Ako se nastavi sa suzbijanjem afričke svinjske kuge na način kako je to proteklo 15 dana, onda možemo biti optimisti da će komisija na prijedlog Vlade Republike Hrvatske značajno do kraja godine suzbiti, odnosno relaksirati mjere koje su sada na snazi. Ali čuli smo neko od njih, oni uopće ne vjeruju da kuga postoji. Dakle, oni dovode pitanje samo pandemiju. Čujte, ja ne mogu komentirati sve ono što se čuje, a čuje se jako ružnih riječi. Veliki humor je da omalovažavanja svih onih koji u tom sustavu pokušavaju iznaći mjere kako bi se kuga suzbila, svinjska, afrička svinjska kuga suzbila. I nije to hir, niti je to postupanje bilo koga, samovoljno postupanje, nego isključivo mjere koje se donose. Donose se na prijedlog struke, prije svega veterinarske struke u Republici Hrvatskoj, i da su te mjere pogođene. Najbolje govori podaci koji su iznesene, a koje prate posljednja 2 do 3 tjedna stanje sa samom zarazom. Prema tome, takvih riječi sam se naslušao i za vrijeme pandemije koronavirusa i COVID-19, gdje ga nije bilo, gdje se ne treba cijepiti, gdje je to sve samo jedna laž. I takvih je bilo već puno puta izjava neprimjerenih, neodmjerenih, protivno znanosti, protivno struci. Prema tome, mislim da se ozbiljni ljudi na to ne bi trebali previše osvrtati. Treba učiniti sve, podržati te mjere, pomoći ljudima kojima su svinje eutanazirane, nadograditi iz državnog proračuna, nastaviti s tim mjerama kako bi se što prije vratili u normalno svinjogojstvo na ovom području gdje su sada te mjere na snazi. Kažete da bi se mjere mogle relaksirati sredinom prosinca, međutim, poljoprivrednici kažu da je to za njih sve prekasno. Dapače, stigle su i najave da će se u svinjokolju krenuti već prvoga, dakle u petak. A druga stvar, što kažete na najave da bi se prosvjed praktički mogao proširiti i na šire područje Hrvatske, i vidimo tu i najave blokade i graničnih prijelaza, prometnica, željezničkih pravaca? A ja ću vam reći ono što mislim da svatko ko to gleda sa jedne objektivne razine može zaključiti. Dakle, da je veliki dio tih prosvjeda ispolitiziran, da je za njega stajao dio oprobenih političkih stranaka i da se na svemu može napraviti slučaj. Vi možete napraviti slučaj ako vam je do toga stalo, i često puta na temelju netočnih činjenica, odnosno izvučenih činjenica, na temelju lažnih podataka, na temelju lažnih izjava, ali ja mislim da svatko ozbiljno u ovoj državi će pratiti kako je stanje sa tom zarazom, kako postupati. I ja pozivam svih njih, evo jasno, da prihvate ove mjere, tim više što legitimni predstavnici svinjogojaca, ne izvan tog područja, nego na tom području gdje se te mjere provode, u potpunosti svjesni moguće štete, ukoliko se takve mjere ne bi poštivale, mogu dovesti do nesagledivih posljedica. I to je po nama jedini način i pristup da se u ovom trenutku postupa, a čujte, oni koji žele prosvjedovati, koji bi ovaj trenutak iskoristili za prikupljanje jeftinih političkih poena, koji bi na ovakvoj nevolji koja je dio naših poljoprivrednih zadesila politički parasitirali, to je njihova stvar. Mi to ne možemo odbiti, jasno, pri tome treba to računa da svako postupanje mora biti u skladu sa zakonom, nikako izvan toga. A je li ovo radi političku štetu HDZ-u u slavonskim županijama? Po meni ne, jer oni ljudi koji žive od svinjogojstva, ti najbolje znaju da im je vlada osigurala kompenzaciju za svinje koje su eutanazirane, da vode računa najbolje njihovim interesima, i da tome nije tako, pa valjda ne bi oni ljudi koji doista žive, kojima je to prioritetan posao, ne bi podržavali mjere Vlade Republike Hrvatske.
A često puta oni koji su najglasni, najžučniji, niti imaju svinje, niti se svinjama bave, niti su poljoprivrednici, niti imaju registrirana poljoprivredna gospodarstva. Pa evo, pozivam svi da malo pogledaju, prouče, dođu do informacija, tko to zastupa tako grlate prosvjednike, a iza njih niti ima poljoprivrede, niti ima svinje. Dobro, neki su sad u stranci, čiji je čelnik i mnogi članovi do prije, šta, 2021. bili članovi HDZ-a. Što mi s time želite? Ne znam što mi s time želite reći. Želimo s time reći da će vrlo vjerojatno povući dio birača koji bi inače glasao za HDZ. Ne, mi smo uvjereni da i u ove izbore koji su pred nama, u superizbornu godinu, HDZ ulazi kao favorit, apsolutni favorit tih izbora, po svim onome što radimo. A mi više od onoga što govorimo, svoje zadovoljstvo trenutnim stanjem i rejtingu Hrvatske demokratske zajednice temeljimo na podacima koji govore da je u Hrvatskoj danas se živi puno bolje nego prije. I to pokazuju svi relevantni podaci. Na kraju krajeva, rast BDP-a kao temeljnog makroekonomskog pokazatelja koji govori da će Hrvatska rasti druga od svih država članica Europske unije, a to nisu baš nerazvijene države, to su države s kojima se često puta želimo mjeriti, da u posljednje tri godine od pandemije COVID-19 Hrvatska raste njeno gospodarstvo, pa ako početi standard građana, minimalna plaća, medijalna plaća, prosječna plaća i mirovine, nikad veći broj zaposlenih i nikad manji broj nezaposlenih,